Vieni, vieni, Santo Spirito. Vieni. Guida coloro che si sono sviati, sì nel tuo numine, nihil est in homine, nihil est in nox. Thank you.
laganim pjesmama. Evo, hvala Frajinu. Hvaljen Isus i Marija. Dragi moji prijatelji, pozdravni govor započet ću biblijskim riječima. Ovo je dan što ga učini Gospodin, kličimo i radujmo se u njemu. I nastavit ću. Dok sam se pripremala molitvom za ovaj susret, došlo mi je da je Duh Sveti prije i više od 2000 godina pripremio ovaj susret upravo za nas. U to vjerujem i sigurno svjedočim zbog silnih djela njegovih. Za ovo što sam kazala imam razlog i zato zahvaljujem Gospodinu za svaku zamisao koja je rodila ostvarenje ovog susreta. A što kraće vrijeme pripreme za ovaj susret, to jači i silniji Gospodin u svim svojim dijelima. Tako sigurno i divno je izvodio svoje planove, baš onako kako samo On zna, može, umije i kako je trebalo biti. I na ovaj susret pozvao je, dragi prijatelji, sve vas, ali ovaj susret organiziran je za medicinske sestre, tehničare, laborante, liječnike i sveukupno zdravstveno osoblje. Bog nas je prepoznao, predodredio i pozvao na službu najpotrebnijima, gdje se i ostvaruje ona Isusova. Ne trebaju zdravi liječnika, nego bolesni. Zato danas upućuje upravo nama sljedeće riječi. Ljubljena moja djeco, budite moji udovi, prepoznajte me,
osluškujte moj glas u patnji i boli, iscjeljujte moje rane koje još uvijek u narodu i među vama krvare. I ljubite mojim srcem, baš onako kako sam ja vas ljubio i kako vas i sada ljubim. Danas svaki od vas pored sebe ima sliku moga lica u liku zdravog ili bolesnog brata. I zato okreni se i reci: volim te, brate, sestro, ljubim te, jer moj Bog je u slici tvoga lica, prepoznajem ga. Super. A da je uistinu tako, govori nam i ovaj natpis teme današnjeg susreta. Evo, pogledajmo dobro. Ozdravljenje pomoću molitve, koju će nam prezentirati današnji gost, fraj Ivo Pavić. To je ujedno i tema magistarskog rada iz duhovnosti na Papinskom institutu za duhovnost Gregorijana u Rimu. Zato, dragi fraj Ivo, imam razloga izraziti vam dobrodošlicu na ovaj susret. Dobrodošli među nas. Osjećajte se kao kod kuće. Ali ja vjerujem, dragi prijatelji, kako bi svaki pojedinac želio osobno, glasno, jasno i od srca izreći svoj pozdrav i riječi zahvalnosti. No, to je u ovom trenutku nemoguće. Zato, nastojeću, dragi prijatelji, s ovoga mjesta biti vaša riječ, pogled i zahvalnost za sve ono lijepo što nam je Bog pripremio i što će sve Duh Sveti učiniti u našim dušama preko fra Ive. Dakle, fra Ivo, hvala vam što ste se odazvali na poziv upućen od Komore medicinskih sestara i zdravstvenih tehničara, kao i Katoličke udruge medicinskih sestara, koja me imenovala za organizatora upravo ovakvih susreta. Vjerujem i znam, nije vam bilo lako i koliko ste od sebe morali dati, žrtvovati i uskratiti sebi da biste danas bili ovdje. Hvala vam. Vjerujem da će Bog učiniti velike stvari po vama danas. Za ovaj susret molili su mnogi i zaista Bog je silan, velik i divan. A da je uistinu tako, potvrđuje i ova prisutnost duša i mnogih poziva telefonom smiju li doći. Pa neka i u ovom susretu Duh Sveti po vama bude silan, jak i tako moćan i neka zapali sva srca kako bi se pjesma ljubavi stopila u himnu najljepših i najsnažnijih darova Duha Svetoga koji neka i u nama moli, dotiče, čini, ozdravlja i liječi. Osjećam kako je s vaše strane učinjena velika žrtva, ali jedno znam, plodovi Duha Svetoga neće izostati i zato vjerujem da ste razumjeli govor Boga koji vas danas želi upravo ovdje i na ovom mjestu. Hvala vam. Ovaj narod je žedan. Žedan je Boga, žedan i trči za pomazanjem. Vi ste se otvorili Bogu i imate što dati, imate što ponuditi. Zato progovorite i kroz ovo vrijeme budite riječ Gospodnja. Neka vas u ovom susretu prati Duh Božji. Amen. Aleluja. Otca i Sina i toga.
Ponavljajte za mnom, braćo i sestre, jednu molitvu. U ime Isusovo. U ime Isusovo. Uzimam vlast. Uzimam vlast. I vežem sve sile i snage. I vežem sve sile i snage. U zraku na zemlji. U zraku na zemlji. Vodi i u podzemlju. Vodi i u podzemlju. Na onom svijetu. Na onom svijetu. U prirodi i u vatri. Ti si Gospodin. Ti si Gospodin. Nad svim svemirom. Nad svim svemirom. Dajemo ti slavu. Dajemo ti slavu. U ime tvoga stvorenja. U ime tvoga stvorenja. U tvoje ime. U tvoje ime. Vežem sve demonske sile. Vežem sve demonske sile. Koje su došle protiv nas. Koje su došle protiv nas. Naših obitelji. Naših obitelji. I stavljam sve nas, i stavljam sve nas pod zaštitu tvoje dragocjene krvi, tvoje dragocjene krvi koja je prolivena, koja je prolivena za nas na križu. Za nas na križu. Mario, naša majko, Mario, naša majko, tražimo tvoju zaštitu, tražimo tvoju zaštitu i zagovor s presvetim srcem Isusovim, s presvetim srcem Isusovim, za sve naše obitelji, za sve naše obitelji, zaogrni nas, zaogrni nas svojim plaštem ljubavi, svojim plaštem ljubavi, da se prestraši, da se prestraši neprijatelj, sveti Mihovile, sveti Mihovile, i naš anđele čuvaru, dođite i branite nas. Dođite i branite nas. Naše obitelji. Naše obitelji. U borbi protiv svega zla. U borbi protiv svega zla. Što obilazi svijetom. Što obilazi svijetom. U ime Isusovo. U ime Isusovo. Zapovijedam svim silama. Zapovijedam svim silama. I snagama zla. I snagama zla. Da odstupe istog časa. Od nas, od nas, naših domova, naših domova, naše obitelji, naše obitelji, naše zemlje, naše zemlje. A mi ti zahvaljujemo. A mi ti zahvaljujemo. Gospodine Isuse, Gospodine Isuse, jer si vjeran Bog. Jer si vjeran Bog. I osjećaš s nama. I osjećaš s nama. Amen, aleluja. Amen. Dušo Kristova, posveti me. Tijelo Kristova, spasi me. Krvi Kristova, napoji me. Vodo isprsi u Kristovi, operi me. Muko Kristova, okrijepi me. O dobri Isuse, usliši me. Među rane svoje sakri me. Ne dopusti da se odijelim od tebe. Od neprijatelja zlobnoga brani me, na času smrti moje zovni me i zapovijedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim i slavim u vijeke vjekova. Amen. Cijeli ovaj prostor, vaše obitelji, prostore kamo vi zalazite, pečatim u ime Boga Oca, Boga Sina, Boga Duha Svetoga, u krv Isusa Krista, umrlog i raspetog. Sveti Mihovile, odveži one koji su svezani svojim mačem, probodi zloduhe i baci ih pod noge Gospodina Isusa, da Isus Krist s njima raspolaže po svojoj milosti i ljubavi. Dođi duše Boga živoga, spusti se na nas. Mario, slatka naša majko, budi s nama, zagovaraj nas. Zdravo Mariju, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Marijo, kraljice mira, moli za nas. Sveti Franjo, moli za nas. Sveti Anto, moli za nas. Sveti Josipe, moli za nas.
svi sveci i svetice Božje. Molite za nas. Izvolite sjesti. Draga braćo i sestre, drago mi je što sam danas ovdje s vama i uvjeren sam da će Gospodin učiniti velike stvari, izliti na vas obilje blagoslova, čudesa i uzdravljenja. Naš Bog je živ. Vi to znate koji ste ovdje došli, ali postoje mnogi ljudi koji su ostali vani, oni koji ne zanimaju ovakvi susreti, oni smatraju da je naš Bog mrtav. Naš Bog je Bog čudesa i Bog ozdravljenja. Ja ću sad kratko napraviti jedan uvod što ćemo imati danas u programu, pa ćemo onda početi slaviti Gospodina, zato što je Gospodin. I između pjesama molit ćemo u jezicima, a nakon toga slušati ono što nam Gospodin hoće reći, jer i Bog isto tako danas govori. Bog nije gluh, niti nije. Zahvaljujem sestri Augustini na lijepim pozdravima. I kao što ona rekla, ovaj susret je prvenstveno za medicinsko osoblje, za sestre koje rade u bolnicama, ali i za vas, naravno, koji ste ovdje došli. Nitko nije isključen, a mi svećenici smo pozvani biti za narod i s narodom. Ja ću nešto na početku govoriti o ovoj temi koja ovdje stoji, naslov ozdravljenje, moglo bi se dodati i oslobođenje pomoću molitve u ime Gospodina Isusa. To je bila tema mog rada u Rimu. A onda ćemo isto tako imati pojedinačne molitve, ne samo govoriti u teoriji da Bog liječi svoj narod, da je prisutan, nego to pokazati u praksi. Dakle, u teoriji i u praksi, a onda za medicinske sestre ili liječnike, ako ih ima, onda ću posebno se pomoliti da im Bog dadne dar ozdravljanja, da mogu oni što više pomoći ljudima koji su bolesni u bolnicama. I nakon toga, sestre ili oni kojima Bog udijeli dar ozdravljanja od medicinskih sestara koji su ovdje, one će moliti za vas, zajedno sa mnom, za sve one koji su ovdje došli. Poslije toga ćemo imati svetu misu. Svetu misu ćemo prikazati za vas, za sve koji ste ovdje došli, za vaše obitelji i molit ćemo Gospodina da odstupi svaki strah od vas, da đavao bude svezan. Ako vas je đavao svezao, jer ste možda išli na kriva mjesta kod krivih ljudi, molit ćemo Gospodina da vas oslobodi, da raskine sve te lance koji su možda na vama, na članovima vaših obitelji, i da te lance stavi Gospodin na đavola, a da đavao bude vezan. Da vi budete slobodna djeca Božja i da odavde, iz ove dvorane, iz vaših obitelji, ostupi svaki strah, svaka tama, da dođe svjetlo. Vi znate da se u ovakvim dvoranama događaju i svjetovne aktivnosti, gdje ima puno psovki, možda se sastaju i neke sekte kao Jehovni svjedoci. Zbog toga je važno da sada svi uđemo u slavljenje Boga, da tako iz srca Boga slavimo, da nitko od vas koji ste ovdje došli, nijedan ne ostane pasivan, nego snažno, tako da može ustupiti svaka neprijateljska sila i da ovdje, u ovoj dvorani, mogu se samo događati Božje ozdravljenje i čudese. Braćo i sestre, je li vjerujete da Isus Krist i danas ozdravlja? Jako je lijepo što ste tako odgovorili. Neka vam bude po vašoj vjeri. Idemo sada ustati. I pjevat ćemo nekoliko pjesama, brzih, onda Duhu Svetom, kao što sam spomenuo, između pjesama molimo i pjevamo u jezicima. To je molitva srca.
I oni koji nisu dobili taj prekrasni, dragi dar, neka budu otvoreni ovoga trenutka kako bi oni mogli slaviti Gospodina, kako piše u Rimljanima 8.26. Kad ne znamo što ćemo moliti i kako valja, Duh Sveti se za nas zauzima neizrecivim uzdisajima. Marija, ona je također molila u jezicima. Kad se Duh Sveti, Bog Duh Sveti, spustio na apostole, na našu nebesku majku, oni su počeli govoriti u tuđim jezicima. To znači, Duh Sveti se spustio poput vodopada na njih, on ih je ispunio.